Nekadašnji reality učesnik David Dragojević pohvalio se novom nekretninom za koju tvrdi da je pazario. U pitanju je restoran na predivnoj lokaciji u srcu Polojske šume na obali Dunava. David se na svom Instagram profilu pohvalio fotografijom iz restorana koji je navodno kupio te sa partnerima nazdravio iz samo jednog kadra se može vidjeti moderno uređenje enterijera od drveta, a nekadašnji reality igrač je potom objavio i video na kam se vidi CEO restoran. Mnogi pitaju šta i kako, a ja ću da vam kažem. Da, ja sam novi vlasnik. Sada imate mesto na kam možete da uživate uz lepote Dunava, napisao je David ponosno, pa nazdravio uspehu. Za novi početak, napisao je on dok je nazdravljao čašicom rakije. Podsjetimo, David se nedavno i pohavlio nekretninom koju je kupio, a u pitanju je stan od pola miliona eura. Dragojević je najpre pokazao spavaću sobu u kojoj su majstori postavljali veliki krevet, a potom i dnevnu u kojoj se prostirala velika ugaona garnitura. Također, kupatlo kao i ostale prostorije bile su u procesu pripreme, a to, također, možete vidjeti u galeriji iznad.